I ove godine u vrućim ljetnim mjesecima veselo po salezijanskim župama diljem Hrvatske. Na splitskom Kmanu u župi pomoćnice Kršćana djece je nikad više i ljetni oratorij nadišao granice župe pa i samog grada Splita. Ove godine podijelili smo u dvije skupine djecu, znači treći, četvrti i peti razred imaju prva dva tjedna, dok šestaši, sedmaši i osmaši su zadnjih 10 dana oratorija. Evo, sve skupa se prijavilo oko 450 djece uz jedno 60 animatora koji su ovaj program pripremali. Ali definitivno od Trogira do Miša su djeca koja sudjeluju na ljetnom oratoriju. Bogat je stvarno program, bili smo kod biskupa ove godine, ići ćemo na jedan izlet u Knin. Evo, imamo različitih radionica unutar samoga programa, na primjer Bob gradite, gdje djeca uče malo napraviti nešto svojim rukama, pjevat, plesat, glumit. Imali smo u petak jednu veselu večer, imat ćemo ponovo sa roditeljima i ovaj petak. Evo, jedno druženje, jedan trenutak i susret sa obiteljima, ne samo sa djecom, već i taj pastoral sa obiteljima. Ono što je posebno i na što smo baš ponosni i radosni jest veliki broj sedmaša i osmaša. Negdje ukupno broj imamo oko 150 sedmaša i osmaša. To je jedna skupina koju je evo i teško pridobiti i zainteresirati, koji će sudjelovati na ovogodišnjem ljetnom oratoriju. Valentina, što ti je najdraže ove godine na oratoriju? Pa molitva i ples. A tebi, Lara? Igre i molitva. Josipe, ko će danas pobijediti na lovu na blago? Žuti! Žuti će pobijediti, naravno, jer nosim žutu majicu i žuti će pobijediti na ljetnom moratoriju. Ja se nadam. A Šimune, kako si ti prošao u vodenim igrama? Pa super, ja sam se trudio i pobijedili smo. Pobijedili ste, pa žuteni? Da. Slogan svih ovogodišnjih ljetnih oratorija u Hrvatskoj je Svet ili ništa. Djeca u šarenim majicama cijeli mjesec radosno Splićanima svjedoče svoj put ka svetosti. I na našim ovogodišnjim majicama nalazi se naš slogan Svet ili ništa. Imamo ovdje znak koji označava svetost kao u obliku S, ali isto tako označava, to jest asocira nas na Supermana. Isto tako naši svi oratori u Hrvatskoj imaju ovu istu majicu i jednostavno sa ovom majicom želimo pokazati kako su svi kršćani pozvani na svetost. Imamo jednu posebnost da je uvijek jedan animator nosi kao jednu na ruci jedan znak, znak za spasiti dušu, tako da svako dijete može u svakom trenutku pristupiti tome animatoru i otići ispovjediti se, u biti očistiti svoju dušu, i to je jedan najbolji primjer svetosti. Pa duhovnost je ukomponirana, evo kao što kaže, na našim majicama, da se svetost sastoji u tome da smo radosni. Tako da evo, cijeli program od početka samo do kraja, naravno, sa početkom molitvom i završetak sa molitvom, unutar svega toga ta radost koja na naš salezijanski način pokazuje našu duhovnost, naš način i stil života i dostizanje svetosti kroz jednu radost svakodnevice. Poticaj pape Franje i njegovih zadnjih intervenata o svetosti i nas je ponukao da ovogodišnja tema bude svetost. Pokušavamo djeci dati i pokazati svetost prikazujući svece, znači njihove primjere života, i kako to provesti i živjeti u svakodnevnici. Upravo smo tu radost svakodnevnice osjetili kad smo snimali ovu priču na Kmanu. Djeca su mogla birati radionice u kojima će sudjelovati. Tako su mogla plesati, pjevati, glumiti, lemiti, raditi pokuse iz kemije ili se okušati u tekvandou. Ovdje učimo djecu nekakvim osnovama elektronike, učimo ih kako lemit, kako, koji su koji dijelovi u elektronici i to otprilike to. Da se upale svjetla kad plesaš. Aha, na pljesak se upale svjetla. Da. I to si naučila napraviti? Da. I sve ti je tu jasno, jer te strah lemili se, nije? Ne. Nije? I zanima te to možda se budem pavila time kad narasteš? Možda. Laura, što si sve naučila danas u radionici? Pa, naučili smo kako se treba boksat s nogama, naučili smo boksat s rukama, prednju i zadnju, direkt, to je lijevi, prednji i zadnji. Naučili smo raditi kombinacije i danas smo naučili sa
sa obranom. Znači ja se bavim taekwondom. Taekwondo je inače najbolji sport za predškolsku djecu, inače djecu koja se razvijaju još uvijek. Taj je sport znači, koji provodimo kroz igru i zabavu. Naprimjer, na početku prvo se zagrijavamo i razgibavamo, ali to je sve kroz neke igre koje nisu ono, djeci dosadne. Mislim, bar mislimo. Najkasnije počinjemo baš pravi taekwondo. Što se tiče toga, učimo prvo malo udarce, kako napraviti osnovnu taekwondo vještinu. I onda kasnije radimo onaj samoobrane, to je uglavnom kako se obraniti od nekog napada, napada, hvata i tako dalje. A ovo sada stavljamo na obraze, rumenilo. A nakon rumenila? Stavila sam i na usne i sada sam gotova jer sam sve napravila. A što stavlja na usne? Pa šminku. Je li bitno da se cure šminka? Je. Je. I ti će se šminka kad narasteš. Da. Mnogi ljeto vide kao vrijeme odmora od posla, škole i studentskih obaveza, što se često pretvori i u odmor od Boga. Nije ugodno na plus 40 ići na misu ili sudjelovati u procesiji. No Salezijanci su ljeti najaktivniji i vrućinu su pobijedili igrom i kreativnim programom u koji je upakirana duhovnost. Na taj su način djeci pokazali da se i uz Boga može kvalitetno odmoriti. Kod nas se sve to sastoji u tome da budemo uvijek radosni, govorio je Don Bosco. Na nama je da im ne uskratimo tu radost. I je li vam lijepo na ljetnom moratoriju? Da! Hoćete doći do godine? Da!